Lijep pozdrav svima. Danas ćemo se baviti vremenskom vrijednošću novca. I prvo pitanje koje imam za vas, vidjet ćete na sljedećem slajdu, ali vas molim da zaustavite prezentaciju i da malo razmislite. Što biste više voljeli? 1000 kuna ili eura danas ili 2000 kuna ili eura za 10 godina? Koncept vremenske vrijednosti novca polazi od činjenice da na novac utječu mnogi faktori. Prvi faktor koji svakako utječe na novac je kamatna stopa, je vrijeme, jel tako, i oportunitetni trošak kapitala. Najčešće promatramo novac u kontekstu nečega što smo zaradili ili što ćemo zaraditi i temeljem čega ćemo zarađivati u budućnosti. Naravno da na novac utječe inflacija. Što je inflacija veća, vrijednost našeg novca je manja. Što je ponuda novca na tržištu veća, vrijednost pojedine jedinice novca biti će manja. 3 su razloga zašto je novac danas najčešće najvrijednija imovina koju imamo i vrijednije je od novca sutra. Zato jer potrošači najčešće preferiraju kupnju danas, a ne odgodu kupnje u budućnosti. Zato što imamo i rizik koji se povećava sa neizvjesnošću novčanih tijekova koji će biti u budućnosti. Razmislite, želite li zaista radije potrošiti novac danas ili odgoditi potrošnju u budućnosti? 3 su osnovna pravila vremenske vrijednosti novca. Prvo pravilo o vremenskoj vrijednosti novca govori o tome da samo vrijednosti u istom trenutku u vremenu možemo promatrati. Drugo pravilo je da bismo izračunali nekakav novčani tijek buduće vrijednosti, moramo ukamatiti, a da bismo izračunali sadašnju vrijednost novca, novac moramo diskontirati. I to su u pravilu 2 matematičke operacije koje cijelo vrijeme ćemo i raditi. Rekla sam jednako tako da na novac utječu i kamatne stope u budućnosti. Postoje 2 kamatne stope koje vežemo uz vremensku vrijednost novca. Prva je jednostavna kamata i ona je najčešće teorijska, a druga je složena kamata, odnosno moć složenog ukamaćivanja, kako je sam Albert Einstein rekao da je jedna od najjačih sila u svemiru. Složena i jednostavna kamata jednake su samo u jednom periodu. Jednostavna kamata se ne koristi. Dakle, koristi se samo za jedan period jer je jednaka složenoj kamati. Ali sve što radimo, posuđujemo li novac od banke ili ukamaćujemo novac i deponiramo ga u banku, taj novac se obračunava po principu složenog ukamaćivanja. Idemo vidjeti razliku. Razlika između jednostavne i složene kamatne stope. Ovdje su primjeri u kunama, možete ih pretvoriti u primjere u eurima ili dolarima, potpuno je svejedno. Pretpostavite da deponirate ti 100 kuna na štedni račun uz jednostavnu kamatnu stopu od 8% i držite novac na tom računu 10 godina. Nakon 10. godine akumulirane kamate izračunavaju se na ovaj način. Dobit ćete kamatu od 80 kuna. Ali da biste izračunali buduću vrijednost koja će biti na kraju 10. godine, glavnici dodajete kamatu koja je obračunata samo na originalni uloženi iznos. Pa to ispada 180 kuna. To je jednostavna kamata. Za naše sve sljedeće izračune koristit ćemo složeno ukamaćivanje, standard. I tu su neki termini koje ćemo koristiti u cijelom procesu. Ovi termini jednako tako odnose se i na termine koje možete koristiti u Microsoft Excelu ukoliko ćete izračunavati određene vrijednosti kroz Microsoft Excel. Imamo kamatnu stopu, buduću vrijednost, sadašnju vrijednost, periodične uplate ili isplate, odnosno anuitete, neto sadašnju vrijednost, broj perioda i broj godina. FV znači u pravilu future value, PV je present value, payment PMT, MPV je net present value. Dakle, to su sve izvedenice anglizama koje koristimo u ovim izračunima. Krenimo sa budućom vrijednosti. Buduća vrijednost je vrijednost do koje će investicija danas narasti u budućnosti nakon što zaradi kamatu. Na buduću vrijednost utječu temeljni iznos, temeljna investicija koju imamo, ulog, vrijeme koje protječe i kamatna stopa.
Pogledajte primjer koliko može narasti investicija nekoliko tisuća eura ili kuna temeljem različitih kamatnih stopa. Što je kamatna stopa veća, vidite to ovdje na prikazu dolje. Što je kamatna stopa veća i što je protok vremena veći, to će biti i veća konačna vrijednost, dakle ona koju ćete imati na kraju ukamaćenog perioda. Idemo na jedan primjer. Zamislite da deponirate onih 100 kuna na račun, kamatna stopa je 8%, ukamaćivanje je godišnje. Koliko će 100 kuna vrijediti na kraju godine? Uz pretpostavku da su jednostavna i složena kamata jednaka u jednom periodu, jednaki iznos vam i daju. No koliko će to iznositi na kraju XY godina? Složenom kamatom ukamaćivat ćete iznose svake godine po principu povećanih iznosa uloga s pripisanom kamatom. Dakle, nećete konstantno samo ukamaćivati početni ulog, nego ćete kroz vrijeme ukamaćivati i iznos koji je pridodan, a to je kamata koja je zarađena. Dakle, kamata koja je zarađena je jedan od temeljnih elemenata složenog ukamaćivanja gdje vam daje malo veći ipak iznos kojim se krećemo u budućnosti. Sadašnja vrijednost novca je vrijednost novca promatrana u današnjim terminima, na današnje vrijeme. Dakle, otprilike znamo koliko bismo novca trebali primiti u budućnosti, ali želimo vidjeti koliko to danas vrijedi. Jer želimo usporediti možda i različite iznose u istom vremenskom periodu. Sadašnja vrijednost novca se još naziva i diskontiranom vrijednošću. I slično kao i buduća vrijednost novca, danas vrijednost novca će biti veća, što će biti naravno manja kamatna stopa. Dakle, obrnuto od buduće vrijednosti. Idemo na jedan primjer sadašnje vrijednosti. Sjećate se onog prvog pitanja na ovom predavanju. Što biste više voljeli? 1000 kuna danas ili 2000 kuna za 10 godina? Bez korištenja principa vremenske vrijednosti novca na to pitanje ne možete odgovoriti. Pretpostavite da su oba ta iznosa relativno sigurna i da vaš oportunitetni trošak sredstava je 8% godišnje. Kad kažemo oportunitetni trošak i vrlo često govorimo o oportunitetnom trošku, taj izraz znači koliko vas košta neka alternativna prilika, odnosno koliko biste mogli zaraditi u alternativnoj investiciji. U ovom slučaju što ako biste mogli pozajmiti novac uz 8%. Sadašnju vrijednost 1000 kuna, dakle 1000 kuna danas, znate da je njegova sadašnja vrijednost 1000 kuna i vrlo jednostavno stavili ste to u kontekst sadašnje vrijednosti. Ali 2000 kuna ćete primiti za 10 godina. Ukoliko je diskontna stopa 8% i 2000 kuna diskontirate po 8% na 10 godina, danas će tih 2000 kuna vrijediti samo 926 kuna. Dakle, sada odgovorite, je li vam bolje primiti 1000 kuna danas ili 2000 kuna za 10 godina? U svakom slučaju je bolje primiti 1000 kuna danas, jer ipak znate koliko primate, šta primate i što možete kupiti za taj novac. Dakle, u vremenskoj vrijednosti novca postoje dva temeljna mehanizma, sadašnja i buduća vrijednost. Kako bismo promotrili vrijednost u budućnosti, ukamaćivat ćemo sadašnju vrijednost. A kako bismo mogli promotriti sadašnju vrijednost nekog budućeg primitka, diskontirat ćemo vrijednost. U financijama i pogotovo financijama poduzeća, pravilo vremenske vrijednosti novca je neizostavno. Ima jedan mali trik s kojim vam želim upoznati kako biste brzo, onako čitano, mogli izračunati povrat, odnosno koliko vremena je potrebno da biste mogli udvostručiti investiciju. To je vrlo zgodno pravilo koje sam vidjela da vrlo često koriste mikro i mali poduzetnici. I to je pravilo 72. Pravilo vam govori. Ukoliko 72 podijelite sa brojem godina na koje je investicija uložena,
dobit ćete približnu kamatnu stopu ili potrebnu da bi se vrijednost investicije udvostručila. Jednako tako, ako 72 podijelite s kamatnom stopom, dobit ćete približno broj godina koliko je potrebno da bi se investicija udvostručila. Pravilo 72 ne biste vjerovali, ali uzima u obzir vremensku vrijednost novca i vrlo često se koristi. No sada smo gledali samo jednostruke novčane tijekove. Dakle, danas primim, danas uložim, sutra primim ili danas ću primiti nešto što će biti, što je već uloženo i trebalo bi biti izvučeno iz budućnosti. No što ako u vašem poduzeću ćete stalno primati ili davati određene iznose sredstava? Sjetite se onih novčanih tijekova. Oni novčani tijekovi se pojavljuju kada smo ih izračunavali svake godine, dokle god imate projekt ili dokle god vaše poduzeće posluje. To su višestruki novčani tijekovi. I jednako kao jednostruki novčani tijekovi mogu se svesti na sadašnju, odnosno buduću vrijednost. Ti novčani tijekovi u pravilu prikazuju vaše poslovanje. Oni mogu biti jednaki i mogu biti beskonačni novčani tijekovi. Kad kažete beskonačni novčani tijekovi, to možda zvuči onako malo apstraktno, ali vjerujte mi da to je nešto što postoji. Dakle, postoje beskonačni novčani tijekovi, jer beskonačnost u financijama vam se svodi na periode od 100 i više. Dakle, primjerice 100 godina, 100 različitih perioda u pravilu uprosječuje vašu investiciju. To se zovu i perpetuiteti, dakle serije jednakih plaćanja koji idu daleko u budućnost. Temeljem vrlo jednostavnog matematičkog izračuna možemo dobiti i sadašnju vrijednost takvih budućih primanih jednakih novčanih tijekova koji gotovo nikada ne završavaju. Ali imamo i nešto što se zovu anuiteti. Anuiteti su serije različitih plaćanja. Primjerice, kupujete automobil, različitih plaćanja koje se odvijaju u zadanom periodu. Različitih plaćanja, kad kažemo različitih plaćanja, mislim na različite periode. Kad imamo različita nominalna plaćanja, govorimo o ratama. To je ipak malo drugačije. Ali idemo sada na anuitete. Dakle, serije plaćanja koje se odvijaju u različitim periodima i imaju fiksno trajanje. Kupili ste automobil za poduzeće, idete na trogodišnje otplatu automobila od 8.000 eura. S obzirom da je kamatna stopa na tržištu 10%, pitanje je kolika bi trebala biti cijena automobila danas da bi vam se ovo isplatilo. Vrlo jednostavno. Diskontirat ćete sve novčane tijekove koje će se događati u budućnosti. I sadašnja vrijednost tog automobila je oko 19-20 tisuća eura. Ovo su godišnje otplate. Sve to možete svesti i na mjesečne otplate. Dakle, anuiteti su nizovi jednakih primitaka u različitim periodima vremena. Imaju određeno trajanje. Vrlo često se odvijaju na kraju perioda i to je uobičajeno, ali mogu se dogoditi na početku perioda, kao što su to plaćanje kredita, odnosno anuiteta kredita, plaćanje najamnina za poslovni prostor i sl. Ovdje je način kako se to izračunava. I ovo je onaj primjer. Prisjetite se. Sad, možemo osim sadašnje vrijednosti promatrati nekakvu buduću vrijednost toga anuiteta. I ovo nije tu greškom. Naime, kada promatramo sadašnju vrijednost anuiteta, to znači da sve buduće anuitete svodimo na sadašnju vrijednost. Ali što ako sve te anuitete svodimo na buduću vrijednost i vidimo koliko će u budućnosti to vrijediti? Pokazujem sada razliku između dva temeljna principa, ukamaćivanje i diskontiranje. Ako primjerice planirate u sljedeće 4 godine godišnje štedjeti po 3.000 kuna u poduzeću, a kamatna stopa na štednju je 8%, iako zaista nemoguće na tržištu kapitala danas, ali neka bude primjera radi. Koliko ćete u poduzeću imati na kraju 4. godine na tom štednom računu? U budućnosti ćete imati ukamaćenu vrijednost.
I ono što sam još rekla, da na vremensku vrijednost novca značajno utječe inflacija, jer vam govori o tome koliko realno možete kupiti za novac koji imate na raspolaganju. Inflacija vam označava rast prosječne razine cijena roba i usluga. Ukoliko je stopa inflacije primjerice 5% godišnje, tada sva dobra dakle robe i usluge koje su prije godinu dana koštale 100 kuna, sada koštaju 100 kuna i 5 lipa ili 100 kuna, odnosno 1 kunu ili 1 euro i 5 centi. Rast opće razine cijena znači da se kupovna moć vas kao pojedinca, ali i poduzeća smanjila. I to je nešto s čime se sada suočavamo. Naravno da inflacija utječe na kamatne stope i upravo tu postoji razlika između realnih i nominalnih kamatnih stopa. Ukoliko u poduzeću ćete voditi računa o tome da su svi tijekovi nominalni, tada se vodite i nominalnim kamatnim stopama. Ukoliko ćete u poduzeću voditi računa o tome da sve promatrate u realnim terminima, tada morate računati i realne kamatne stope. Dakle, nominalna kamatna stopa je stopa po kojoj je uložena određena svota ili po kojoj je uzet određen kredit. A realna stopa vam daje informaciju o tome kolika je realna kupovna moć i uzima u obzir inflaciju. Naravno, prisjetite se samo jedne stvari. Ukoliko ćete računati vremensku vrijednost novca za svoje poduzeće, nećete računati ovako vrlo jednostavne primjere. Uzet ćete uvijek u obzir malo kompleksnije primjere i raditi to na razini novčanih tijekova. Dakle, novčani tijekovi će biti ti koji ćemo u procesu budžetiranja diskontirati i određene elemente eventualno ukamaćivati. Ukoliko će novčani tijekovi biti izraženi u nominalnim terminima, tada ćemo koristiti nominalnu kamatnu stopu. Ukoliko će biti izraženi u realnim terminima, koristit ćemo realnu kamatnu stopu. Ovo predavanje je kratko, ali vam daje vrlo važne informacije o tome kako se tijek novca mijenja s obzirom na vrijeme i kamatnu stopu. Prođite još jednom. Pozdrav. I lijep pozdrav svima za kraj. Dodatne primjere možete pronaći u malom tekstu koji će biti prilog ovom predavanju.